za one koji se osjećaju poput seniora, imamo mobitel, upravo baš za njih, Senior 4, marke Minit, sa velikim tipkama i velikim znakovima. Dakle, neće vam trebati više ovakva lupa, kako biste nešto vidjeli, pročitali. To je to. Sigurno ste u kutiji primijetili kako se nalazi nešto više stvari nego što se inače dobije uz današnje mobitele. Dakle, vidjeli smo prije toga bateriju, pa tu je i punjač, upute, a tu se nalazi i jedan stalak. Da vidimo o čemu se radi. Dakle, stalak se koristi za punjenje baterije kada se smjesti unutar samog mobitela, Senior 4, a sama baterija je kapaciteta 800 mAh. Sa druge strane mobitela Senior 4 imamo dva utora za SIM, jedan za micro SD karticu, dakle kako bi se proširila sama memorija. Stavljamo sada bateriju, zatvaramo. Sad ovdje ste vjerojatno primijetili jedan krug, jedan mali krug. Unutar ovog gore malog kruga smještena je dakle kamera od 0,3 megapiksela, a ovo tu nije senzor otiska prsta, jeste za prst, ali za nešto potpuno drugo. Za SOS funkciju, dakle ukoliko recimo padnemo, nešto nam se dogodi, a mobitel je pored nas, možda ne možemo ni razgovarati, možda se ne smijemo ni pomaknuti iz nekog razloga. Dovoljno je samo pritisnuti tipku, uspostavit će se SOS poziv, poslati SMS poruka prema kontaktima koje smo prethodno odabrali da nam budu u slučaju nekakve nužde. Dakle, može to biti i hitna služba, može biti nekakav član obitelji, susjed, bilo tko, i nakon toga, dakle, telefon sam obavlja uspostavu poziva, uključuje se speakerfon, a mi dok ležimo možemo razgovarati i reći o čemu se točno radi. Baš volim skidati ove naljepnice sa mobitela, ali čekajte, prije nego što skinem naljepnice, pogledamo što tu ima za vidjeti. Dakle, dual SIM, dvije SIM kartice koje su aktivne cijelo vrijeme, znači ne moramo birati koja će SIM kartica biti aktivna, kamera, imamo i radio. To je zanimljivo. Ovo veliko slovo A odnosi se dakle na velike tipke, velike brojeve na tipkama, ali isto tako i na velike ikone na ekranu. I još se tu ističe baterija od 800 mAh, dakle za ovakve telefone je to izuzetno veliki kapacitet. Ovo baš lijepo što je prvi, ali nije 2018. godina, 2020. Ok, to ćemo sve postaviti kasnije, dakle unutar postavki, zato tome i služe ove tu ikone. Dakle, možemo tu sad postaviti vrijeme i datum, čak i grad, ali nas zanima nešto drugo. Čemu služe ove tu dvije tipke M1 i M2? Znate čemu? Putem njih je moguće napraviti prečac do dviju osoba, odnosno do dva telefonska broja. Dakle,
To je brzi broj, znači broj za brzo biranje. M1 i M2. Zvuče kao nekakvi tajni agenti, a u biti na M1 može biti recimo susjed na prvom katu, a na M2 susjed na drugom katu. Ili nešto drugo. Bitno zapamtiti tko nam je na M1, tko nam je M2 i to je to. 5,9 cm ili 2,31 inča. Dijagonala je ovog tu ekrana na kojem se nalazi jako puno različitih informacija. Sad ćemo mi uključati. Dakle, ono što je zgodno jeste da će se ekran i sam zaključati nakon određenog vremena, jer pritisnemo tu na neku tipku i to je nešto što aktivira uključavanje. Kad smo već tu, vidimo i nulu, a pored nule se nalazi još jedna ikona. Pa ovo bi mogla biti neka lampa. Idem probati. Ko zna šta će se dogoditi. Dakle, uspio sam uključiti LED lampu s kojom mogu osvjetljavati prostor ispred sebe. Dakle, super stvar. Hodam, osvjetljavam i obavljam recimo telefonski poziv, stavim telefon na speakerphone ili nešto drugo. Pogledajmo sada znači, te velike ikone, vrlo jednostavne, već same gore imenik, poruke, pozivi, planer, mada možemo nešto i planirati, kalkulator, kalendar, dodati dakle nekakav događaj na koji će nas telefon podsjetiti. Imamo i alarm, koliko ih imamo ukupno, 1, 2, 3, 4, 5, sa 5 alarma će se i slon ako zaspe probuditi. Multimedija, u multimediji znači imamo, rekli smo, fotoaparat, dakle možemo i nešto snimati. Vraćamo se nazad. Imamo sada tu preglednik slika, znači nakon što nešto snimimo, slušanje glazbe, snimanje zvuka, dakle možemo snimati kao diktafonom sve tu i imamo FM radio. Znači što je zgodno kod ovog tu Mini Senior 4 mobitela, što ovaj tu FM radio radi i bez slušalica, dakle možemo ga koristiti u pokretu, staviti negdje pored nas, pored kreveta, nešto raditi vani i možemo na taj način uživati. Tu se znači postaje mijenjaju putem M1 i M2 tipki. Glasnoću imamo tu na ovom prema gore dolje. A idemo pogledati što još nudi telefon, upraviti datotekama, pa to je napredno nešto. I zadnji dio je sa postavkama, profili, odlična stvar, svakako podesiti najbitnije stvari, SOS postavke. I u pravilu je to što nam ovaj telefon nudi. Međutim, nije to baš sve. Pogledajte u nastavku. A sada u kadru bacimo dodatni stavak za punjenje. Njega ćete dobiti gratis u pakiranju uz ovaj punjač. I dakle, jedan kraj punjača ide u struju, a drugi kraj punjača ne stavljamo u konektor za punjenje na mobitelu, dakle ne idemo tu, već ubacujemo u stražnju stranu ovog tu stavka. Sljedeća stvar jeste da nam telefon ide na taj stavak i to je to. Dakle, osim što imamo stavak za telefon koji će nam stajati na određenom mjestu, jer uvijek ćemo znati gdje koristimo naš mobitel, dakle kao kućni telefon. Zgodno je što na ovaj način imamo i punjač. Ovo je stvarno iznenađenje, svaka čast. Pa tko danas nešto daje gratis?